Nemam komentara. Ja sam sa gospođom Šuicom uvijek bio jednim dobrim, kvalitetnim odnosima. Naravno, u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, kao i u svakoj stranci, uvijek ima i uspona i padova, kao i u obitelji u ostalom. Nekad se ljudi ne razumiju, pa se možda na neki način razmimoilaze u mišljenjima, ali ono što mogu reći da sa potpredsjednicom Europske komisije dobro surađujem ja i svi moji suradnici, i zahvaljujući njenoj pomoći i njenom iskustvu i znanju mogu reći da je grad Dubrovnik postao jedan od uspješnijih gradova u Republici Hrvatskoj po povlačenju europskih sredstava. Viktorija Knežević je također uputila javno pitanje i pred našim kamerama. Jeste li Dubravku Šuicu pokušavali izbaciti zbog Žarkovića? Nemam komentara.